klavą za ruk. Dječak li ja vjetrić mio, klausu sam bajnu snio. O, kako sam sretan bio. Vratio se Šime, gdje je bio? U stvari, Rade Malević gotovo i da nije otišao iz muške reprezentativne odbojke. Iako ga je proteklog tjedna Upravni odbor Hrvatske odbojkaške udruge ponovno imenovao za šefa struke. Odlaskom prije nekoliko godina, Malević je demonstrirao nezadovoljstvo ponašanjem vodećih ljudi Saveza prema odbojkaškoj reprezentaciji, a u međuvremenu, svi oni koji su možda i htjeli nešto napraviti u nacionalnoj selekciji, nailazili su na, rekli bismo, Malevićev duh. Igrači nisu htjeli nastupati u reprezentativnom dresu, selekcija je krpana svim i svačim, samo forme radi. Uspostavom nove udruge na čelu sa Zdeslavom Baraćem obećan je novi, pametniji odbojkaški put. Na morskome plavom žaru, gdje čarlija vjetrić mio, plavušu sam bajnu snio, o kako sam sretan bio. Na čelo ženske repke stigla je Irina Kirilova, a za mušku jednostavno je bio svjestan da mu jedino igra priča s Malevićem ako želi rezultat. I to brzo, jer jedino on, uspjeh, jamči odbojci mirnije vode. Lik i djelo gospodina Malevića daje garanciju da će ono čime će se baviti u budućnosti, a što je zapravo njegov cijeli život, a to je odbojka, donijeti rezultate kojima svi težimo. A evo i prve izjave Rade Malevića. Znam na koji način svoj posao mogu odraditi na želju svih nas da dođemo do adekvatnih evropskih i svjetskih rezultata. 2013. godina već zapisana kao cilj jedne od medalja na prvenstvu Europe. Igrači u zadnjem sazivu nisu baš s posebnim oduševljenjem oblačili reprezentativni dres. Mislimo na odbojkaše. Bilo je biranja pod kojim izbornikom će se igrati u repki, pa onda poneka izgovorena teška riječ, pa otkazi, nedolasci, uvjeravanja. Ovoga puta to kažu, neće biti slučaj. Je li netko već razgovarao s igračima koji žele igrati? Pojma nemam. Evo. Doista pojma nemam. Dogovor je čvrst između predsjednika i mene. Upravo iz nekih prošlih vremena, da ne bi bilo neko nekog nešto nagovara, rekao sam Zdeslave, moj jedan od uvjeta bitnih je da ti obaviš razgovore sa njima. Moliti se dakle nikoga neće. Zvao se on Čošković, Vulin ili Sikirić. Neće se ni kažnjavati igrači ako ne žele igrati. Na jednu drugu kartu društvo iz Nacionalne odbojkaške udruge želi igrati. Ali će se pokušati stvoriti situacija da svakome bude veselje igrati za Hrvatsku.